Thank you.
Španski govori onaj čiji igrač od ozdu, kako će ovaj znati španski, koji je na lupu. Ko radi španski, taj priča. Ovako. Izaćete, dva strana. Dva strana. Izlazi, ti postavljaš, ti izlaziš. Izađeš ovdje. Blago nadrivaš i onda kako prođe on, slušaj, kako prođe ovaj čurevac, ti buza ovdje se kao prema lopti malo kreneš, ti odmah produži za ovu, ti popravljaj ugao driblingom ovdje. Pa za buzu ti se boriš ovdje za poziciju u tabu, jer jasno imaš šut.
Ajde. Ajde, mojim, mojim, ajde, mojim, ajde! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.